teška utakmica. Već su počeli odlično, mi smo se malo tražili. Prvo poluvrijeme i morali smo očito prvi dva gola. Ovo je kasnije to bilo teško stići, ali eto, Bojan Luče da je pobjedila i mi ćemo tražiti bodove u sljedećem kolu. Dobro, ova utakmica, znači, lagala smo strijeli ozbiljno, stali smo zada, čekali svoje prilike, dobro igrali mirno, točan pas i kvalitetom pobjedili. Ove godine naspram prošle smo puno bolji, dobijamo i mislim da će nas vidjeti.